O utjecaju klime na cijene hrane nastavljamo sa Jezdanom Blažić, savjetnicom za prehrambenu industriju i poljoprivredu. Dobar večer. Dobar večer. Dobar večer od mene. Krenut ćemo s voćem i povrćem. Vremenski ekstremi, jasno nam je svima, direktno utječu od same nesigurnosti za urod, a kasnije do onog glavnog, do formiranja cijena. Što onda možemo očekivati i ove jeseni? Pa ove jeseni je zaista situacija za proizvođače voća i povrća, a onda i za potrošače vrlo nesigurna. Mislim, zna se da urod će biti značajno slabiji. Naša najznačajnija kultura jabuka je podbacila preko 30% i tako će biti i kod većine drugih kultura. Tako da teško da će se moći izbjeći neka korekcija cijena. Ovog časa cijene voća su u odnosu na prošlu godinu u padu. Čak su pale preko 4% u srpnju pa i u kolovozu. Ali tek puni rezultat zapravo i to što će se dešavati kasnije, jer je bio zapravo kolovoz je bio najtopliji i on je učinio najveću štetu. I to gotovo u cijeloj Hrvatskoj. Naravno, značajno veće štete su u istočnoj Hrvatskoj, odnosno u Slavoniji, a nešto malo manje su ovdje zapadna Slavonija, dio oko Međimurje i Zagorje i tako dalje, dio oko Zagreba, gdje također postoji velika proizvodnja, ali i ovdje su štete velike. Jasno, značajno je onda manje i žitarica, time i manje hrane za stoku. Kako se to može, kako to može uopće utjecati onda i na cijene mesa? Što se tiče cijena žitarica, tu sad više toliko cijene ne ovise o situaciji na lokalnom tržištu, iako je gotovo u cijeloj Europi isto tako pao i urod, ne toliko. U Europi pšenica ove godine je podbacila, ali kukuruz je pogotovo i kod nas i u svim susjednim zemljama, pa skroz do Ukrajine, tu je urod pao, pa u nekim dijelovima i 70%. Uh-huh. Nama je kukuruz inače glavni poljoprivredni proizvod, prvi izvozni proizvod. Tako da ja ne vjerujem da ćemo mi ostati bez žitarica, jer imamo dovoljno veliku proizvodnju i za vlastite potrebe, ali će biti smanjen sigurno izvoz. Ali ono što utječe na cijene žitarica, onda kroz to i stočnu hranu i mesa, je ipak ono situacija na burzama i to globalno. Ovog časa su te cijene zapravo nešto i u padu. U odnosu na prošlu godinu, naročito kukuruz, koji je dobro urodio i u Sjevernoj Americi. Onda poskupljenja ne bi trebalo biti. Tako da ja zaista mislim da ovog časa ne bi još, nesigurnost je velika, tu uopće ne može reći, obzirom na ovakve ekstremne uvjete i sve što se dešavalo zadnjih godina, niko ne može sa nekakvom 100%-nom sigurnošću reći da mi ćemo imati stabilne sada cijene. Ne. I proizvođači su dosta zabrinuti za ovakvu situaciju. Oni će snositi jako veliki teret ove godine. Kako da, ali ono što potrošače najviše zanima, naravno, jesu upravo te cijene. Sami ste rekli, inflacija usporava, ali cijene nekako stagniraju. Što je sa onda sa obrnutim trendom? Je li on izgledan, toliko željeni trend, da konačno osjetimo da jednako kako pada inflacija, padnu i cijene? Pa mislim, obzirom na ovakva kretanja kakva jesu ove godine, mi imamo svaki mjesec nešto usporavanje rasta cijena. Još uvijek je rast, on je bio sad zadnje u dijelu koji se odnosi na hrane i pića 2,3% u odnosu na prošlu godinu. Prošlih mjeseci je bilo čak i ispod 2% rast cijena. Ali evo, kako će se nama je u srpnju povrće imao pad cijena 7% u odnosu na prošlu godinu. Teško da će takav trend biti moguće zadržati. Ovi uvjeti koji su bili će dovesti do toga da će neke cijene rasti sigurno. Tako da ne možemo očekivati nikakav značajniji pad. Ne. Jasna situacija, neizvjesna. Hvala vam lijepa, gospođo Blažić, što ste bili naša gošća. Hvala vama.